Svečano izjavljujem da ću govoriti istinu, cijelu istinu i ništa osim istine. U zraku se već mogu namirisati neko zlo koje je trepelilo iznad nas. Sjećam se dobro kako smo ovim putem išli. U koloni po dvojica. Stari, idemo gore! Ajmo stari, brzi! Ajmo stari, hoćeš u muslimansku vojsku, jeli gore? I odveo ga do ovog znaka stop, gdje je u njega hladnokrvno pucao. A onda mi je Nenad naredio da zinem i stavio mi automatsku cijev u usta. Utvrđuje kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju 28 godina, a za krivično djelo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva iz člana 173. To grozno sjećanje. Neki halas sačuvaju.